Pa mislim, kada pogledamo kvalitetu razine ministara koje je Domovinski pokret ponudio, onda se zbilja ničem dobrom ne možemo nadati na razini državnih tajnika. Također smatram da umjesto o kvantiteti, koliko će i biti, bilo bi dobro da možda razgovaraju o stručnosti i sposobnosti ljudi koji će biti državni tajnici, jer državni tajnici zaista na operativnoj razini upravljaju provedbom politika ministarstva, ali vidimo da se to ne događa, nego se doslovno cjenka oko broja, pa onda ko će biti, bit će. Također, kada pogledamo neke državne tajnike koji su ostali iz prethodnog saziva, poput Milatića u gospodarstvu, koji po nama nije smio nikada biti, a posebno nakon što je postalo evidentno da upravo u njegovom resoru se onemogućuje solarizacija Hrvatske, da se dozvole za projekte vezane uz obnovljive izvore energije štopaju i po godinu i po dana i tako dalje, da je odavno trebao otići. Tako da s jedne strane biramo između zla i zla, ne bi rekla čak ni manjeg ni većeg, nego između onih koji su bili u prošlom sazivu i ovih koji sada dolaze po načelu kvote, a ne po načelu neke kvalitete. I dalje aktualna tema rodnih studija, koje danas u sabornici. Gospodin Kukavica iz Domovinskog pokreta je krenuo priču o tome da je na čelu tog studija će biti osoba iz redova SDSS-a, pa se to pokrenulo kao pitanje, ali dalje zapravo stoji to glavno pitanje, što se sada uopće može napraviti. Opet gospodin Peđanel tvrdi da država tu može, dakle, spriječiti to i može nešto učiniti. S druge strane, kaže da sveučilište nema tu vrstu autonomije, da onome u čemu će, kako će studiju postojati, da tu svakako odlučuje država. Kako je to? Pa mislim, ja sam sad šokirana uopće razinom što su oni uspjeli izgovoriti. Kakvi će studijski programi biti, kako oni izgledaju, da to je dio autonomije sveučilišta. I sad ajmo maknut da su to rodni studiji. Ajmo bilo koji studijski program, evo robotika. Pa čekajte, li ćemo mi u Saboru raspravljati o tome kako će izgledati studij robotike ili rodnih studija? Pa gdje smo to došli? Dakle, sjećate se da jedan od razloga koji smo navodili da se sa Domovinskim pokretom ne može niti otvara dijalog oko nekih stvari, za nas je taj što ne spadaju u ustavni luk. Jer su oni stranka koja dovodi u pitanje temelje našeg društvenog ugovora. Dakle, temelje Ustava. Ravnopravnost spolova, prvo. Drugo, sada, pitanje autonomije sveučilišta. Dakle, sa njima se, i onda kad me novinari pitaju da zašto ne uđemo s njima u konstruktivni dijalog, to vam je, evo, jednako kao da me neko poziva da uđemo u konstruktivni dijalog oko toga da li je zemlja ravna ili je okrugla, pa neću sudjelovati u takvom dijalogu. O ovome, dakle, pitanju, smo riješili pri 30 i nešto godina, kada smo raskrstili sa praksama da politika uređuje to ko će biti profesor negdje i ko će, kako će izgledati određeni studij. I oni bi to vraćali. Neće to vraćati. I mi ćemo čvrsto i u ovom, kao i u svakom drugom slučaju, stati iza autonomije sveučilišta.